Evo, srdačno vas pozdravljam. Kao što znate, Primorsko-goranska županija podijeljena je u dvije izborne jedinice, u 7. i 8. To kao regionalna stranka koja djeluje na razini te županije ocjenjujemo da nije dobro i tražili smo kroz donošenje zakona da se županije, da se granice županija izjednače sa granicama izbornih jedinica. U kontinuitetu smo u više izbornih ciklusa u koaliciji sa IDS-om u 8. izbornoj jedinici. Uvijek su naši rezultati bili na razini 3 mandata. Sad nam sva dostupna mjerenja koja su provedena u ovoj godini od 1. siječnja do danas govore o tome da imamo sigurno 3 mandata i da se borimo za 4. mandat. I ono što je važno je da kroz dolazak regionalnih stranaka u Hrvatski parlament aktualizirat će se u stvari teme koje su važne za regionalnu samoupravu, a ono što mi programski zagovaramo je decentralizacija, dekoncentracija i regionalizacija Hrvatske. Ocjenjujemo da bi upravo sa tim programskim modelima sa puno više ovlasti i novaca na lokalnoj samoupravi mogao sustav biti puno učinkovitiji sa boljim rješenjima i za gospodarstvo i za građane. Upravo takvo rješenje implementirali smo u našim gradovima i općinama koje vodimo. U Istri imamo 18 gradova i općina u kojima IDS ima gradonačelnike i načelnike. PGS ima 2 gradonačelnika i načelnika u Primorsko-goranskoj županiji i više od 50 vijećnika. Imamo iskustva i imamo što ponuditi na nacionalnoj razini. Hvala vam lijepo.